Obećanje ludom radovanje. Tako bi se mogao opisati projekt prihvatilišta za beskućnike koji se ponosno najavljivao na sva zvona, a danas se niti ne spominje. Novi smještaj za građane koji trenutačno žive u derutnom hotelu Vis 2 obećavale su sve gradske vlasti. Obećavao ga je i aktualni gradonačelnik Mato Franković, no sva su obećanja neslavno pala u vodu, pa o projektu više nema niti riječi. Ipak rješenje tog problema obećavalo se i najavljivalo, donosilo političke poene i uljepšavalo predizborne kampanje, tako se još 2018. krenulo u traženje lokacije koja bi se uredila kao prihvatilište za beskućnike. Grad dubrovnik sukladno svojoj zakonskoj obvezi mora raspisati natječaj i mora kupiti određenu nekretninu. Od raspisanog natječaja ipak nije bilo ništa, no godinu dana nakon grad s hrvatskim cestama realizira zamjenu nekretnina. Hrvatske ceste dobile su česticu zemlje kod njihove zgrade, dok je gradu pripala zgrada ispod mosta koja bi se uredila u sklonište za beskućnike. Sama dokumentacija je završena, napravljene su sve potrebne prilagodbe. Želio bih napomenuti svakako radit će se o prostoru koji će i dalje biti stambeni prostor. U svibnju 2019. predstavljen je i idejni projekt. Objekt od četiri etaže uredio bi se za smještaj 45 osoba. Uredili bi se i prostori za djelatnike kao i prostori za crveni križ koji bi trebao upravljati objektom. Adaptaciju uređenje financirao bi grad Dubrovnik, no najprije je trebalo osigurati dio sredstava iz europskih fondova, pa je projekt još 2019. prijavljen na natječaj Ministarstva regionalnog razvoja. I sada očekujemo rezultate. Vjerujemo da ćemo dobiti novce i kada dobijemo novce odmah krećemo u realizaciju navedenog projekta, što znači da otprilike negdje za godinu i po dana bi naši beskućnici iz Visa 2 prešli na novu lokaciju koja će biti bolja, kvalitetnija. No to se do danas nije dogodilo. Od prihvatilišta nema ništa, a što je sa sredstvima se ne zna jer su se najavljivala, pa odgađala. Što znači da se svaki dan očekuju rezultati. Njegovo financiranje je 100%no. Tatiša, je još u tijeku zbog svih ovih uvjeta i pandemije i ovih potreba svega, to se malo produžilo. Odužilo se zbog pandemije, odužilo se potom još, pa tako više od dvije godine od prijave na natječaj sredstava nema. Ne, ne, nismo još uvijek potpisali ugovor. Kad potpišemo ugovor, sigurno ćemo obavijestiti javnost, raspisati javnu nabavu i započeti sa navedenim. Dakle, mi smo sve napravili. Sada čekamo novce i u trenutku kad novci dođu započet ćemo sa realizacijom navedenih i konačno će grad Dubrovnik dobiti svoj prvi dom za beskućnike ikada. Prvi dom za beskućnike ikada, najavljuje gradonačelnik nakon niza godina bez pomaka. Kad se očekuju sredstva, ipak ne govori. Ne govori ni kad se očekuje javna nabava, ni kad će projekt ugledati svjetlo dana. Očito se radi o projektu koji se aktivira u vrijeme predizbornih kampanja, a onda padne u zaborav. Zašto je to tako, pokušali smo doznati od gradske uprave, koju smo još proteklog tjedna uputili upit. Zanimalo nas je jesu li nakon više od tri godine realizirana sredstva, u kojoj je fazi projekt, te kad se očekuje realizacija, no odgovor do danas nismo dobili. Je li projekt ipak preveliki zaloga i gdje je sve zapelo, ne zna se, no zna se kako brojni stanari Visa 2 još uvijek žive u istim uvjetima, jer za njih sluha i dalje nema.